Jastor Advent smo dakle posvetili maslini. Razlog je u tome što svake godine iskomuniciramo jednu mediteransku namirnicu koja ima posebne vrijednosti. Tako postoje recimo smokve, rogača, lovora. Evo, došao je red i na najvažniju, a to je maslina. Zapravo radi se o jednoj stalnoj promidžbi maslinovog ulja sa ovog područja, a koja ima posebnosti i koje mi želimo istaknuti. Maslinovo ulje mora naći put do svakog gosta koji dođe u Split, to je sigurno, zato što oko cijelog Splita je ogromna količina vrlo kvalitetnog maslinovog ulja. Krenili smo ima nekakvih 6 godina i to iz ljubavi krenilo u hobi da bi na kraju se pretvorilo u posao i tako, trudimo se da radimo najbolja vina koja možemo. To su... Znači top klasa, radimo plavac mali, grožđe sa Pelješca, Dingač i Trstenik i pošip sa Čare Korčula. Maslinovo ulje ima velike prednosti za zdravstveni turizam i to na način da se može koristiti i u dijetetici. Čak 60 nekih bolesti Hipokrat je liječio na način da je koristio maslinovo ulje u jelovnicima. Znači prije puno prije lijekova postojalo je maslinovo ulje kao nada, a ovo je svijeća koju palimo danas, svijeća nade, pa tako i mi mislimo da će se pojaviti nada u srcima svih oni koji žive u ovom gradu i koji dolaze.